Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus, a njih vam donosi Ana Milić. Dobar vam dan, dragi slušatelji. Vokabula, Centar za njemački jezik, organizira dane otvorenih vrata, a danas je treći i posljednji dan da ih posjetite. Od 10 je počelo druženje koje će trajati do 18 sati, a s nama je ravnateljica, glavna i odgovorna ovoga centra, Ivana Vukadin. Draga Ivana, dobro nam došli u program. Hvala na pozivu, pozdrav svim slušateljima Općinog radija. Recite nam što posjetitelji danas mogu vidjeti na danima otvorenih vrata. Pa mogu posjetiti naše dvije suvremeno opremljene učionice, vidjeti kako se izgleda. Vokabula naime otvorila je pored centra na Rondou još jedan centar na Bulevaru iza kafe Niđe Veze. Dvije su učionice potpuno opremljene sa suvremenom opremom, tako da naši polaznici mogu razgledati učionice, mogu postaviti pitanja našim predavačima, pitati sve što ih zanima za informacije, trajanje tečaja, kako funkcionira nastava i tako dalje. Isto tako možemo im približiti sam pristup učenju, kako učenje može biti zabavno, dinamično i bez stresa, tako reći, jer naš je moto da svi mogu naučiti njemački jezik, da njemački nije težak. Mi zaista vjerujemo u naše polaznike, stvari jednostavno pristupa. Ako vi učite u okruženju koje je privlačno, ako imate motivirane predavače, oni tu motivaciju prenesu jednostavno automatski na naše polaznike, tako da su svi zadovoljni i izlaze automatski sretni iz naših učionica. To nije samo tečaj, to je ujedno jedno druženje gdje stječete nova prijateljstva, poznanstva i tako dalje. Jedan od slogana vašega centra je da se uči u učionici 21. stoljeća. Što to znači? Po čemu je ovaj centar za njemački jezik drugačiji od drugih? Pa naše učionice su opremljene suvremenom opremom, znači imamo lijepo uređene učionice, imamo projektore, laptope, razna učila, pomagala, audio i video pomagala, što učenje čini lakšim i jednostavno sami polaznici su motiviraniji nego na standardnim tečajevima. Jednostavno je okruženje privlačno, a pored toga imamo motivirane predavače koji su zaista predani svom poslu, to više nije posao, to je poziv, tako da oni svoju motivaciju uspiju automatski prenijeti na polaznike i rezultat toga svega je da naši polaznici izlaze sretni, zadovoljni iz učionica, pored toga što nauče jezik, savladaju jezik, stječu nova prijateljstva, upoznaju nove ljude, druži se i tako dalje. Iza vas je prvi ciklus, imali ste zanimljivo društvo od onih najmlađih do nešto starijih. Kakvi su vaši dojmovi, jeste ispunili svoja očekivanja? Jesmo, zapravo smo iznenadili se koliko je njemački atraktivan, privlačan i koliko su ljudi sretni i zadovoljni kada pohađaju našu nastavu. To nije samo, kao što sam rekla, nije samo nastava njemačkog jezika, nije samo klasičan tečaj kao u drugim školama stranih jezika. Imali smo u prošlom ciklusu preko 120 polaznika koji su svi zadovoljni i svi nastavljaju sada ovaj novi ciklus. Što se tiče toga, dakle, veliki je interes za njemački jezik. Njemačka pruža mnoštvo mogućnosti i Austrija i Švicarska također za rad. To je jedan od glavnih razloga zašto ljudi uče njemački danas, no isto tako i oni najmlađi i sama djeca, znači od 7-8 godina isto pohađaju našu nastavu, tako da je to dosta šarolik spektar, čak imamo umirovljenike koji pohađaju našu nastavu, znači da su naša su vrata otvorena za sve polaznike, a vidite i sam po ovim informacijama da je nastava u našem centru šarolika, tako javljaju nam se ljudi svih generacija, tako da uopće nema ograničenja za učenje, dakle od onih najmanjih do osoba u
koji su već u mirovini također i oni pohađaju naše tečajeve, posjećuju naš centar. S obzirom na velik broj prijava i u prošlom ciklusu, pa evo sad i planira se ovaj drugi, došlo je neko pojačanje, imate pojačanje i što se tiče prostora, a i kadrovski, je li tako? Jeste, imamo pojačanje. Imamo, kao što sam već spomenula, 2 nove učionice u centru na Bulevaru iz Veze kafića, a isto tako imamo 2 učionice u novom tržnom centru na Rondovu. Pridružile su nam se 2 nove profesorce, Ružica i Ivana. Imaju već dosta iskustva u nastavi njemačkog jezika, tako da su one naše nove zvijezde i evo, zaista već sada rađuju odličan posao i vjerujem da će isto tako polaznici biti oduševljeni sa našim novim profesorom. Još uvijek traju prijave za novi ciklus, kako se zainteresirani mogu prijaviti? Prijave traju do 15.1. Prijaviti se možete putem interneta na našoj stranici vocabula.com upis i tu jednostavno popunite sve podatke, ime, prezime i vidjet ćete što već stoji. Prijava je kratka i bezbolna, 2 minute vam vremena oduzima maksimalno, te nakon toga mi kontaktiramo sve polaznike vezano za infosat gdje dogovorimo sve termine, sve detalje, mogu postavljati pitanje i tako dalje, a nastava bi trebala već krenuti od idućeg tjedna, a isto tako ukoliko se netko zakasni dan, 2 sa prijavom, može se prijaviti i par dana nakon 15.1. moći ćemo primati naknadne prijave, tu zaista nije nikakav problem, jednostavno se mogu priključiti postojećim grupama. I evo, za kraj, zašto biste vi preporučili nekome učenje njemačkog jezika? I zašto baš ima mnogo razloga zašto je njemački sada u modi. Mislim, bio je u modi već ranije, no uz posljednje vrijeme je to još izraženije. Naime, u svijetu postoji 100 milijuna ljudi koji je njemački maternji jezik. To je isto tako jezik koji ima najviše govornika unutar Europske unije i jednostavno je najtraženiji jezik u poslovnom svijetu Europske unije. Isto tako i tržišta rada Austrije, Njemačke, Švicarske su privlačna poslovnim partnerima iz drugih zemalja i otvorena su za novu kvalificiranu radnu snagu, a što isto tako naša zemlja vjerujemo da ima. No, da biste radili za njemačkog poslodavca, austrijskog poslodavca i tako dalje, nije nužno da odlazite iz zemlje. Postoji mnoštvo kompanija koje jednostavno zahtijevaju poznavanje njemačkog jezika, to su inozemne kompanije i tako da možete raditi iz Bosne i Hercegovine za stranog poslodavca. To je jedan od isto tako jako važnih razloga zašto se ljudi odlučuju za učenje njemačkog jezika. Ono što je još interesantno jeste da ljudi misle da je, bar se nekada mislilo, da je engleski jezik dovoljan, no danas u poslovnom svijetu nije dovoljno govoriti samo engleski jezik, potrebno je znanje bar još jednog stranog jezika, tako automatski poboljšavate svoje šanse da dobijete neki posao za koji ste zainteresirani i zaista je važno govoriti što više jezika. Ima jedna poslovica koja kaže koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrijediš. Tako da ne samo njemački, važno je učiti i druge jezike, no njemački je što se tiče tržišta rada Europske unije trenutno najtraženiji i jezik sa najviše govornika unutar Europske unije. Tako da su svi dobrodošli da uče njemački jezik i nastava je evo zanimljiva, dinamična, to vidimo na našim polaznicima koji izlaze zaista zadovoljni, sretni iz svih naših učionica. Vjerujem da je zaista tako. Draga Ivana, hvala vam puno na razgovoru, želim vam uspješnu cijelu ovu godinu. Hvala i vama također, želim se najbolji pozdrav još jedan put za sve slušatelje Običnog radija i evo vidjet ćemo se u Vokabuli. Da, svakako. Evo, dragi slušatelji, vi posjetite Centar za njemački jezik Vokabula, postanite i njihovim članom, naučite njemački jezik u zabavnoj atmosferi i to jako jednostavno uz osmijeh kako oni sami navode. Vraćamo se dalje glazbenom dijelu programa. Ostanite s nama.